Jutelova kamera uspjela je zabilježiti povijesni trenutak, početak oružane pobune, objavu rata protiv svih nesrpskih naroda u Hrvatskoj. Božidar Knežević je objavio nešto sasvim neshvatljivo, te je na kraju gledateljima održao bizarnu lekciju o demokraciji. Zanima mene koja je to demokratska zemlja kad naoružava 80.000 ljudi. O kakvoj demokratiji ta riječ može biti? I protiv koga to naoružanje ako idemo na demokratiju? Demokrata je onaj koji baca oružje u staro željezo. Možemo prvo ime i prezime. General major Ivan Štimac. Gospodine generale, vi ste jutros, u stvari oko podneva došli ovdje. Kakva je situacija i šta je dogovoreno? Kakva je uloga armije ovdje? Armija je dobila zadatak da spreči dalje sukobe između snaga MUP-a i stanovništvo koje se zateklo na Plitvicama. Armija će taj zadatak izvršiti. Teško je pretpostaviti kako će proteći noć, ali nema razloga da ne vjerujemo generalu Štimcu da će jedinice Jugoslavenske narodne armije napraviti sve da spriječe bliske kontakte između jedinica Ministarstva unutrašnjih poslova i pripadnika rezervne milicije iz Titove Korenice. Za Jutel iz Plitvica Božo Knežević. I to je sve što je objavljeno. Vrlo je očigledno kako se ovdje radi o zbunjujućem i velikom raskoraku između snimljenog i emitiranog materijala. Razlog tome može biti i obična ljudska glupost ili možda nepoznavanje novinarske profesije. Ali u svakom slučaju Božidar Knežević imao je realnu priliku svoj novinarski posao napraviti znatno bolje. Tim više jer toga dana JNA nije dozvolila pristup Korenici niti jednom drugom novinaru. Autor dokumentarnog filma Oluja nad Krajinom i bivši djelatnik Jutela 2001. godine u novinama izjavljuje kako nije imao mogućnosti boraviti na teritoriju pod srpskom okupacijom. Tijekom ratnog ljeta na Baniji i Kordunu Jutelove novinarske ekipe lako su se kretale po područjima koja su se tada smatrala okupiranima, nedostupnima i pod vlašću pobunjenih Srba. Međusobni dobri odnosi više su nego očigledni. Snimane su čak i noćne ophodnje i straže. A ovdje, u blizini Topuskog, Božidar Knežević šulja se zajedno sa skupinom naoružanih srpskih pobunjenika s ciljem da snimi oklopno vozilo Hrvatske garde koji su uspjeli uništiti upravo ti isti ljudi iz njegove pratnje. I opet bi možda netko mogao zaključiti kako se ovdje radi o talentiranom, probojnom novinaru koji želi pošto poto osigurati ekskluzivne snimke, pa se eto spretno snalazi na terenu. No pogledajmo dalje što je sve toga dana zabilježila Jutelova kamera. On odlazi u selo Poljani, a navečer izvještava cjelokupnu javnost na ovakav način. Ovo je ujedno i linija fronta između sukobljenih strana koji danju miruje, a noću se aktivira. U selu nekoliko starica i prazna dvorišta. Što ja znam kad se bojim, što ja moram? Ja ne moram reći da se ne bojim. Na položajima u obližnjim šumama odrasli muškarci i žene. Jeste, da, od prvog dana sam tu sa dečkima. Na ratnom položaju, ako se tako može nazvati, da branimo prava Srba i mir ovaj koji smo do sada imali. I često kažu da smo mi četnici, a ja ne znam, to nek zaključe ostali po tom pitanju. Ako ja ne smijem da uđem u kuću svoju i za stolom svojim da jedem, onda ja ne znam ko je četnik.
i zbog čega tako prozivaju i šta ja znam, mislim, glupost. Istjerali su nas iz kuća i sve. Gdje je vaša kuća? Tu je u blizini Topskog. U Topuskom nema uglavnom stanovnika. Nema nikoga, svi su se iselili, povukli se kompletno stanovništvo. Dolaskom MUP-ovaca, snaga Ministarstva unutrašnjih poslova, kompletno stanovništvo se povuklo. Sad pogledajmo što su osobe okrenutih leđa također izjavile, što je Jutelova kamera zabilježila, a Božidar Knežević izbacio u montaži svog priloga. Vidim da ste u uniformi. Jeste, da, od prvog dana sam tu sa dečkima. Na ratnom položaju, ako se tako može nazvati, da branimo prava Srba i mir ovaj koji smo do sada imali. Dobro, kako je da se ovo može razriješiti mirom? Mirom? Ja mislim da se mirom ne može razriješiti, jedino da ih istiramo van, kompletno. I tako su nepozvano došli. Ima tu hrvatskih sela i Hrvata? Da, ima dosta hrvatskih sela, mada ja, pošto nisam odavde, ne znam tačno, ali dosta ih ima oko Topuskog, tako da je prvo trebalo, ja mislim, da se evakuiše sve hrvatsko stanovništvo i da jednom za svak da Srbi daju do znanja da smo i mi narod. Zašto mislite da ne možete zajedno? Pa, to Ministarstvo unutrašnjih poslova sad je dalo do znanja da mi ne možemo zajedno. Vidim izlaz da on pređu preko Kupe tamo i onda to najbolje vidi. Ali ako oni imaju svoje kuće i sela, šta onda? I oni vjerojatno isto koji vi hoće živjeti u svojim kućama. Da, ide onda tako isto. Oni imaju svoj cilj, mi imamo svoj. Ti će se ispuniti uglavnom jedan oči. A ja se nadam da pozitivno za nas. Hvala. Pogledajmo sada na koji je način toga dana Božidar Knežević nastavio izvještavati. Hvala. U Vrgin mostu gotovo prazne ulice, a samo poneka sitnica posjeća da smo na području koje se privikava na ratne uvjete života. Čega se najviše bojite? Najviše bojim. Tuđmanovi ovdje ustaša. Zašto ih zovete ustaše? Zato što rade sve što su radili ustaše 41. Pale kuće, tuku ljude, uzvaju taoce, pljačkaju trgovine, pljačkaju sve što ima po srpskim kućama u Topskom. Tako ako dođu i očka, tako će kod nas. Početkom tjedna dio stanovnika Lasinje i drugih hrvatskih sela u rubnom dijelu općine Vrgin Most su zbog informacija da će biti napadnuti od četničkih terorista krenuli uz bijeg. To je zloupotreba i sredstava informiranja i manipulacija sa vlastitim narodom u vrlo prljave političke svrhe, da se stvori atmosfera nesigurnosti, nemira i da se može dovesti na taj prostor snage nacionalne garde koju su ti stanovnici odbijali i odbijaju i danas da tamo bude prisutna, jer je ona izvor, pravi izvor njihove nesigurnosti na tom prostoru. Predsjednik općine Dmitar Obradović kaže da su problemi započeli 2. srpnja. U međuvremenu opasnost od novih sukoba se povećava. Tome pomažu vijesti o zapaljenim srpskim kućama u Topuskom, novim pokretima Zbora narodne garde, ali i nervoza pripadnika narodne vojske koja, kako su nam rekli, već više od mjesec dana je na položajima. Za očekivati je kako bi svaki normalni novinar trebao sam otići u Lasinje i tamo pitati tko napada selo i što tamo ljudi proživljavaju, a ne razgovarati o tome s nekim besprizornim tipom u rezervističkoj uniformi JNA. I još pri tome daje podršku tom suludom tipu i time njegovim sumanutim izjavama osigurava medijsku vjerodostojnost. Stvoreni takvi odnosi, nosioci su tog uvjetnog legitimiteta, takove ličnosti da više ne mogu uspostaviti. Uz pomoć svojih kolega iz redakcije, Božidar Knežević nas je mogao znatno bolje i profesionalnije novinarski izvještavati. Sada, nakon 10 godina, pogledajmo grupu pobunjenih Srba, onako kako je to zabilježila Jutelova kamera.